U Gračanici ponovno katastrofa. Sinoć od 17 sati i 30 minuta šire područje općine je zahvatilo veliko nevrijeme, praćeno jakim vjetrom, kišom i gradom. Ovog puta, poslije tri velike poplave, najveće urbano naselje pored Gračanice, Donja Orahovica, stradala je od grada. Posebno su oštećene mjesne zajednice Donja Orahovica, Rašljeva, Miričina i dio Lendića i Malešića. Procjenjuje se negdje preko 1000 stambenih objekata gdje su krovovi oštećeni, odnosno gdje je crijep pohlupan, tako da su građani ostali faktički bez krova nad glavom. Prema riječima mještana, grad veličine Jabuke padao je pola sata i porazbijao crijep na skoro svakom objektu. Pogledajte, još je to se stopilo, kako je to bilo, eto koje jabuke te tu. Nakon što su bila poplavljena prizemlja, sada su poplavljeni spratovi. Ljudi se bore da spase što se spasiti može. Jedna starija žena, nepokretna, plače od žalosti, brige, straha. Prošle poplave su joj uništile sve što je imala u prizemlju. Sada je ostala bez ičega i na spratu i bez krova nad glavom. Hoću da umrem i gotovo. Ne moram živiti kako, a država ne da ništa. Neće ne dam dani, da hoće meni invalidu dati. Ljudi se snalaze kako znaju i umiju da što prije saniraju krovove. Na svakom krovu vrvi od ljudi. Sinoć je općina podijelila najlonske folije kao prvu pomoć. Danas se traži samo crijep, stari, novi, bilo kakav. U Orahovici većina ljudi i dalje se nalazi u šoku. Po ovom gadre. Ta je led veliki. Led, led. Po šake. Led je naletio na nevrijeme na nas, to je bilo sekunda. Jedno 15 minuta je trajao to. Bilo je u veličini jednu jajte, bilo je i, kao i vjetar i kiša i led, to je bilo nemogu stvari. Krovi su praktično uništeni. Jesu, sve je uništeno, pogledaj voda, dozgo curi. Spašavam što se mora spasiti, dozgo vodu kupimo. Gračanica je nedavno uputila apel da joj se pomogne. Nakon ovoga iz Gračanice više ne dolazi apel, nego vrisak. Sad su u pitanju objekti ljudi, u pitanju je život ljudi. Ovo što je uradio led je nešto što je nevjerovatno. Voda je ušla kroz krov, ušla je u prizemlje, ušla je učinila ono najteže. Sad nam je najprioritetniji crijep, ja molim sve one koji mogu, a moramo naći način da obezbijedimo, da ljudima krov nad glavom obezbijedimo, a mi ćemo se hrvat s ovim. Vremenska prognoza je ono što zabrinjava ljude u Orahovici. Kako dalje? Gdje biti? Kako zaštititi ono što je ostalo od novih kiša ako se vrlo brzo ne saniraju krovovi?